Škrinjica sjećanja, naslov je zbirke pjesama Anđele Ivčić-Linice, čija je promocija održana u srijedu u Dupkom Punoj Samoborskoj gradskoj knjižnici. Riječ je o 40 pjesama koje je autorica posvetila svom pokojnom suprugu, poginulom branitelju Domovinskog rata, Vladi Ivčiću. U prvom dijelu Škrinjice nalazimo ljubavne pjesme napisane još za njegova života, prožete sretnim osjećajima. Pjesme iz drugog dijela, osjećaji su životne tragedije preneseni na papir, ispunjeni sjećanjima i još dubljom vječnom ljubavlju, kako on ne bi bio zaboravljen. Ova knjiga je zapravo nastala paralelno uz jednu veću knjigu, monografiju, koju smo radili osnovne škole Bogumil Toni, koja je sad u završnoj fazi. I zapravo sam onda saznao da već godinama, preko 20 godina, postoje nekoliko fascikala pjesama, sjećanja, novinskih članaka, čak već i prevoda tih pjesama na engleski i njemački, koje je gospođa Anđela skupila i željela ih uobličiti u jednu knjigu pjesama, ali koja ne bi bila samo knjiga pjesama, nego bi bila upravo ovo što smo rekli sjećanje. Kroz jednosatni program pjesme su interpretirali Kristina Kiršenhojter i Drago Celizić. Intimnu, domaću, samoborsku atmosferu upotpunile su članice vokalnog ansambla Samoborke, izvedbama najpoznatijih samoborskih popevki, pod vodstvom maestra Bojana Pogrmilovića. Suze u očima uzvanika izmamio je pak Ivica Franjko. Velika mi je čast što me je moja bivša razrednica, Anđela tada Fresel, danas Ivčić, pozvala na promociju ove prekrasne knjige. A još mi je veća čast što me zamolila da izrecitiram ovdje jednu još ljepšu pjesmu. Tu sam pjesmu recitirao još davne 82. godine. Danas nisam spreman ko prije 25-6 godina, ali se nadam da će to ipak nekako izgledati. Pjesma se zove, kao što je rekla, njezina pjesma Moj Samobor spi. Dok se gradna smeje v srebru, moj Samobor spi. Svi su domom prešli sat i zaspalje stari grad. Znad stražnika mjesec već putuje i čisto se nigdi niš ne čuje. Vu Anindol tiha steza pela. Dol na pole megla se je sela, a v taborcu zvon zvoni, moj Samobor spi. Ipak najdublje emocije pobudile su upravo i najžalosnije pjesme. One nastale nakon Vladine smrti, prožete boli, nemoći, bijesom, ali i ljubavlju koja postaje još snažnija. I koja mi je bila namjera na kraju, želja, to je, rekla bih stihovima Dragutina Domjanića, znam skoro me nebu i ja bom pozablen. I da ne bi bil pozablen Vlado i svi oni čija su imena napisana gore kraj naše župne crkve, evo ovo je moj mali prilog da ne budu nikad pozableni.